Zahuktava se, vidimo, politička scena u Hrvatskoj. Naša sljedeća gošća je potpredsjednica SDP-a Sabina Glasovac. Dobar dan i dobrodošli u Njuz. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav svima koji nas gledaju. Je li vas iznenadilo ovaj rasplet događaja u Splitu? Bilo je vrlo napeto ovih dana, ali sada je kulminiralo ostavkom prve dvojice ljudi grada. Mislim da je to još uvijek neslužbena informacija, ako se ne varam, je li tako? Teško da baš ovako nešto bilo, na kraju bi se pokazalo da je netočno, ali N1 je dobio potvrdu te informacije. A dobro, onda, mislim, malo je nezgodno komentirati neslužbene informacije. Mislim da će biti prilike da to sve nekako iskomentiramo i narednih dana kada ta informacija, ako će postati službena, to i bude. A gledajte, ako postoje problemi koji su nepremostivi i ukoliko je nemoguća suradnja, onda je pošteno i prema biračima i prema bilo kojem razini, gradu, općini, županiji i državi, da se svi lijepo u miru raziđu, da daju ponovno mandat u ruke tim građanima, odnosno mandat, da, nego siliti nešto što zapravo ne funkcionira kao što vidimo na nacionalnoj razini, gdje se očajnički nekakvim trgovinama, nekakvim kvazi osvježivanjima vlade, rekonstrukcijama pokušava spasiti nešto što je već odavno mrtvo i počiva na trulim temeljima. Tako da, ako zaista je izbor između toga da građani budu u nekoj pat poziciji taoci nekih loših međuljudskih političkih odnosa i toga da se krene u nekakav novi početak, onda mislim da svi mi koji smo u politici smo svjesni da nismo tu zbog sebe, nekih svojih interesa, nego prije svega da taj grad, ta općina, ta država funkcionira i da ono zbog čeg smo izabrali zapravo možemo provoditi u djelo. Tako da je poštenije osigurati preduvjete za rad ukoliko je to moguće, ukoliko ne, ići iz početka. Po vašim mišljenjima, ne znam koliko ste pratili samu situaciju u Splitu, evo, nepuna godina dana, je li Sjevica Puljak s našoj ulozi gradonačelnika, jedno je nešto htjeti imati nekakvu viziju, druga stvar je zapravo političko praksi i iskustva, pa i ovo čvrsto stajanje uz očito Bojana Boševića koji ima nezgodan karakter, to se pokazalo već u nekoliko navrata, pa je čak bio poslano u školu, ne bih rekla lijepog ponašanja, ali svakako da obuzda svoje emocije u razgovoru posebice s novinarima. Koliko se zapravo gospodin Puljak snašao u toj cijeloj ulozi i pokazuje li ovaj primjer Splita kao drugog najvećeg hrvatskog grada da osobe bez nekog velikog političkog iskustva iza kojih ne stoje velike stranke nisu uvijek možda najbolje rješenje u upravljanju u velikim gradovima? Pa ne volim generalizirati. Znači, ima sigurno ljudi koji ulaze u pojedina područja sa nešto manje iskustva, pokažu se kao sjajni, jednako kao i oni koji s puno iskustva se pokažu kao štetni na nekim pozicijama i obrnuto. Meni je vrlo teško ocjenjivati rad gradonačelnika Splita, gospodina Puljka, iz ove perspektive života u Zadru ili rada u Zagrebu. Mislim da to najbolje znaju stanovnici Splita. Koliko je od onoga što je on obećao zapravo ispunjeno, kojom dinamikom se to razvijalo. Ono što smo mi imali priliku svi skupa vidjeti su mahom bile te trzavice, ne? Jer to je ono što puni na neki način novinske stupce i to je nekako zasjenilo stalno to nekakvo omogućavanje većine, pa od proračuna do proračuna do duše bio je jedan. To su vrlo teški uvjeti rada, ali je činjenica da stranke koje su duže, koje imaju to nekako nazovimo političko naslijeđe, bi trebale biti, pošto imaju nekakvo uvijek i stabilno biračko tijelo, mislim, to nije jednokratni kapital politički. Znači, vi ste na neki način odgovorni prema ljudima koji su godinama vaše stabilno biračko tijelo. Znači, puno je lakše ako idete u priču jednog nekakvog mandata. Zapravo vi možete iza sebe ne ostaviti ništa i nikome ne polažete račune. Dobro, Splićani su pokazali tamo se često, svaki izborni ciklus se mijenjaju. Oni su vrlo različito birali, dakle cijela je tu zapravo plejada. Ne znam, jesi itko zadržao tamo zapravo dva mandata. To bi trebalo doista provjeriti, ali ovih posljednjih nekoliko godina,
doista su se mijenjali gradonačelnici i vlast. Što je sa splitskim SDP-om? Dakle, kad sam postavljala ovo pitanje oko nekoga ko ima možda više utakmica političkih u nogama i koji ima nekakvu stranačku infrastrukturu, naravno treba dodati ovaj drugi par rukava ako se ne zanemaruje stranka na terenu, što se događa u velikim strankama, posebice kada obnašaju vlast. Što je se zapravo događa, kažem, u splitskom HDZ, splitskom SDP-u, ista greška koja je kod vas u Saboru. S obzirom da smo vidjeli kako je SDP prošao na ovim izborima. Pa dobro, mi na ovim lokalnim izborima nismo podbacili, zadržali smo nekakav status quo, osvojili smo više jedinica lokalne samouprave nego li je to bio slučaj prije 4 godine, ali zasigurno nije rezultat koji možemo biti zadovoljni. Vi sami znate i na nacionalnoj razini što se događalo u SDP-u prethodnih 8 pa možda čak i više godina i sve se to naravno reflektiralo i na lokalnu razinu, tako da na vrijeme, ono, ja bih rekla, najteže je iza nas. I nastojimo, sad imamo sva nova lokalna vodstva, kolega Barbir je predsjednik splitske organizacije, to je jedan mladi odvjetnik i ja vjerujem, mislim, ono što je sigurno je da oni jako dobro shvaćaju koji su to splitski problemi, imaju rješenje za splitske probleme i ono što očekujem da naprosto uspiju doprijeti do birača i da taj rezultat, kada god ti izbori budu, bude puno bolji od ovoga, ali i onog prije 4 godine. Jer vi znate da nakon što smo mi imali svog gradonačelnika, mi smo na neki način platili između ostalog i političku cijenu tog perioda upravljanja Splitom. Tako da to nije nešto što je... Dobro, gospodin Baldasar pokazao kao neki uspješni gradonačelnik, ima on cijeli tu niz gafova. A zato i kažem, mi smo platili tu... Mislim, to je pitanje kadroviranja i odabira ljudi koji ulaze u cijeli proces. Mi smo tu cijenu platili i to je trajalo. Znači da se zapravo, jer kada vi nakon tog jednog perioda koji nije baš ocjenjen kao dobar, a obnašali ste vlast, naprosto vam je vrlo teško ponovno tražiti povjerenje, bez obzira što idete s novim ljudima, vama se u nekom trenutku ne vjeruje i treba neko vrijeme da biste, ako u tome uspijete, vratili povjerenje birača koje ste imali prije toga ili dobili nekakve nove. Međutim, mi radimo polako, radimo na svim razinama od nacionalne do lokalnih i ja vjerujem da uz jedan predan rad i iskrene motive, rezultat neće izostati, neće doći preko noća. Da, ali sve to ima veze naravno i sa nacionalnom politikom. Vidimo što se događa i u samoj vladi. Premijer je najavio rekonstrukciju. Oporba s druge strane tvrdi da je jedino rješenje da se izađe na izbore. S obzirom da vi ste sada rekli gradimo polako neke nove temelje SDP-a, zašto bi sad vama odgovarali neki izvanredni izbori? Očito da niste u tom smislu spremni za takav korak. S druge strane, ovdje se postavlja pitanje neke ljevice u Hrvatskoj. Ako se pogledaju odnosi SDP-a i Možemo u Zagrebu, gdje je to lila, stalno se isto stvaraju nekakve tenzije. Vidjet ćemo hoće li doći do revidiranja ovog sporazuma koalicijskog koji je potpisan prije isto malo manje od godinu dana. S druge strane, vidimo da je već puklo u Puli, što ne daje nekakvu možda vjeru građanima da bi to funkcioniralo na nekoj nacionalnoj razini. Ovako, mi sjajno funkcioniramo na nacionalnoj razini u Hrvatskom saboru i ne samo sa ovim lijevim spektrom, nego sa dobrim dijelom progresivne oporbe, ali po nekim pitanjima i s ovim drugim dijelom neprogresivne oporbe. SDP ima ljude, on zasigurno ima ljude koje bi sutra mogli preuzeti odgovornost za određene resore. Neki od njih su ljudi koji su već u hrvatskoj javnosti dosta poznati, neki su novi, u smislu nisu toliko poznati širokoj javnosti. Mi već godinu dana radimo intenzivno na našim politikama. Znate da smo predstavili do sada reformu lokalne i regionalne samouprave. Sada nam je na unutarstranačkom savjetovanju naša zdravstvena politika. U tijeku je izrada politike rada i politike stanogradnje. Tako da naprosto kod nas taj pogon savjeta i stranačkog sadržaja je u punom pogonu. Dobro, ali sve to ostaje tu stalno u sjeni zbog nekih situacija u kojima se SDP nalazi ili se nalazio. Evo, spomenut ću slučaj Stjepana Kovača. Javnost je zapravo jučer prvi put čula da je protiv njega podignuta optužnica
optužnica i da on više nije saborski zastupnik. A kako to sad ima veze s ovim što pa ste ima, pričali? Pitali ste me jesmo mi spremni, zazivamo izbore. Da, zazivamo vam... zato što smatramo da imamo kvalitetne ljude i sadržaje koji želimo ponuditi građanima. Pitali ste me kako to kad nam se raspada, ne znam, suradnja u Zagrebu, što je naprosto netočno. Naša suradnja u Zagrebu je u interesu građana grada Zagreba. Međutim, naravno da tamo gdje se radi, tamo se i griješi i da nismo u svemu unisoni, da naprosto imamo neke drugačije poglede. Međutim, niti jedno od tih razmimoilaženja do sada nije dovelo... To dolazi do javnosti. Dakle, da li je pametnije sjesti za stol i razriješiti određene nedoumice. Sada se čeka taj razgovor između gospodina Gotovca, predsjednika zagrebačkog SDP-a i Tomislava Tomaševića, ali... Ali takvih razgovora je hrpa, samo što neki izađu u javnost, neki ne izađu. Ali nijedan ishod nakon tih razgovora nije bio da se netko na nekoga duri, niti da se tu nešto lomi preko leđa naših sugrađana, odnosno građana Zagreba. Tako da ja ne bih to sad toliko preuveličavala. Uostalom, mislim, kako bih rekla, nisu idilični odnosi ni u obitelji, ni unutar pojedinih stranaka, no to ne znači da nemamo zajednički cilj i da ne znamo kako do tog cilja doći i da smo u javnom interesu spremni staviti neke svoje osobne ili političke, ne znam, ono, manje bitne stvari po strani kako bi išli za tim javnim interesom. Tako da, što se toga tiče, mislim da tu nema neke prevelike drame. Mm-hmm. Ovo što sam pitala za gospodina Kovača, zašto vas to pitam? Zato što kad god je, evo, imamo dva slučaja u vladi, osoba koje su pod istragom DORH-a i USKOK-a, riječ je o gospodinu Miloševiću i gospodinu Aladroviću. Dakle, cijela oporba se podigla na stražnje noge i smatra da oni tog trenutka moraju napustiti vladu. Vi imate slučaj svog saborskog zastupnika koji je jučer bio saborski zastupnik, iako nije dolazio u sabor, primao je finu plaću, povukao se na taj način iz javnosti, ali nije otišao tada kada je USKOK ga počeo istraživati, nego tek kada je podignuta optužnica. Onda neko s pravom pita, pa dobro, u čemu je onda ta razlika između jednih i drugih? Mm-hmm, dobro, ok, možemo i tako. Znači ovako, ne samo sad kod kolege Kovača, nego imali smo i kolegu Grgića i kolegicu Lovrić Mercel i biro je još nekih slučajeva. Znači, onog trenutka kad bi se započele određene radnje, ako ćemo konkretno govoriti o gospodinu Kovaču, znači mi kao stranka smo u tom trenutku odmah reagirali i on je bio suspendiran. Kad su se provele sada ove, nazovimo to tako, istražne radnje i kada je ovo sve skupa rezultiralo optužnicom, kolega Kovač više nije član SDP-a i nije član kluba. Znači, mi nismo stranka gdje će ljudi koji su pod optužnicama ili pod nekim radnjama, kako bih rekla, mi njega ne možemo najuriti iz Sabora, to je njegov mandat. Ali mogli ste ga izbaciti iz SDP-a? Pa to je sada, znači kada je to rezultiralo ovom optužnicom, on više nije član stranke. Kolegica Merzel bi bila članica SDP-a, onog trenutka kad se dogodilo ono 2014. godine, ona je u kolovozu 2014. godine naprosto više nije bila članica SDP-a. Vi danas imate u HDZ-u kad ste pitali pa šta je tu, nije isto. Znači vi imate kolegu Kušće, gospodina Kuščevića, imate gospođu Žalac, koji su zapravo do jučer, neki od njih još i dan danas obnašaju neke funkcije u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, u njihovim sredinama, neki na nacionalnoj razini, ona je donedavno bila kao članica predsjedništva. A ovdje s druge strane imate ministre kojima je, bez obzira sad što će pokazati istraga, ali vrlo je teško da ljudi koji su nekim procesima, da očekujete od njih da se posvete svome poslu kad im nad glavom visi određena istraga, određena potencijalno optužnica ili tako nešto. Tako da mislim da tu treba odreagirati i kao stranka treba poslati vrlo jasnu poruku što su prihvatljiva, a što nisu prihvatljiva ponašanja. Vi se sjećate koliko smo mi imali problem s našim kolegom Sabom, koji je, i vi ste pisali o tome, izvještavali, pa zašto se to čovjeku radi, pa ovako, onako. Međutim, ondje gdje procijenimo da, ne govorim sad tu o onome što, djelima koja su, za koja je nastupila rehabilitacija, nego govorim
o radnjama koje su u tijeku, koje su javnosti više ili manje poznate, ali stranačkim čelnicima su poznate. Znači, ako su vam poznate, tu morate povući određenu crtu. Bez obzira što ćete možda time izgubiti neke izbore u nekom gradu, jer taj netko, bez obzira na sve, ljudi će ga birati. Znači, mi se ne možemo kao država lišiti toga da ljudi i dalje biraju ljude koji imaju... iza sebe nekakve sumnje u korupciju, dobro, čak i dokazane korupcije. Dobro, vidimo na primjeru međumorskog župana da ljudi to ne sankcioniraju. Ali mi kao politički čelnici moramo na neki način pokazivati što su za nas kao stranku prihvatljiva, a što neprihvatljiva ponašanja, pa možda jednoga dana to postane jednako tako filtrirano i u društvu. Jer ako se mi pravimo, kao što danas su ljudi već oguglali na to, HDZ toliko toga isproducirao, da imamo hiperinflaciju tih koruptivnih radnji, optužnica, događa se i u drugim strankama, ali to su sporadične stvari, to su iznimke. Ali, a ovdje imamo stranku koja je optužena za korupciju, ali ljudi i dalje to biraju. Ali šefovi su ti stranaka koji će sutra reći da, ti ljudi će igrati bitnu ulogu u našim strankama ili neće više. Ali da ti znaš, ako ti to napraviš, da za tebe više nema dalje, onda bi možda drugačije se i ponašao i na taj način bi se mijenjala i ta stranka, razumijete? I ljudi koji onda ne bi s takvim habitusom ulazili u politiku bi drugačije obnašali funkcije kada dođu u poziciju da preuzmu odgovornost za neku javnu funkciju. To je sve zakon spojenih posuda. Mm-hmm. I tu je, kažem, uvijek se može dogoditi da netko zastrani. Vi ne možete, nažalost, garantirati za svakoga. Ali naprosto, kako bih rekla, jedna iznimka i ondje gdje je to mainstream ne mogu biti jedno te isto. Pritom ne želim nikoga u ovom slučaju opravdavati. Znači, naš kolega Kovač je napravio što je napravio. On nije nikoga pokrao. On nije nikoga oštetio. On je napravio jedan glupavi potez, glupavi, gdje dobro, se... Dobro, važne optužbe za prijatelje. Da, ali nije, znači, on nije uzeo novce iz proračuna građanima da bi pogodovao sebi ili nekom drugome. Ali naravno, kažem, ogriješio se, odnosno postoji ozbiljna sumnja da se ogriješio zakon na jedan vrlo, vrlo glupi način koji je apsolutno neobjašnjiv, ali za to mora snositi određene konsekvence i posljedice i tako na kraju to, nažalost, i biva. Pred kraj rekonstrukcija je najavljena, nje će biti. Što mislite, kao iskusna političarka, koliko će široko premijer ići u cijelu priču? Spominje se tu od 2, 3 do 4 pa i do 7 ministara. Zar je to uopće bitno? Gledajte. Iz prošle vlade pola ministara otišlo zbog sumnje, ozbiljne sumnje u korupciju. Sada se predviđa po ovim spekulacijama 7 od 17 ministara, ako izuzemo premijera, da su na ledu. Međutim, ništa se tu bitno promijeniti neće, jer mi imamo izbornika kojemu je vrijeme da ode, koji ne zna birati. Kaže danas gospodin Sanader, pa ako igrač ne igra dobro, zamijeniš ga drugim. Da, ali izbornik je taj prvi koji leti, znači njemu se treba otkazati povjerenje i zato mi smatramo da nikakva rekonstrukcija Hrvatskoj pomoći neće, samo novi izbori, odnosno da građani rekonstruiraju, odnosno konstruiraju novu vladu. I drugo, ono što je zanimljivo, premijer je dobio bjanko podršku svojih koalicijskih partnera i stranačkih tijela za tu kakti osvježenje. Međutim, nijedan osvježivač ne može neutralizirati vonj i smrad tih trulih temelja na kojima počiva ova štetočinska vlada. Ali davati bjanko podršku za što? Za što? Da Janko zamijeni Marka, da sjaši Kurta, da uzjaši Murta. Ja bih razumjela da su se oni dogovorili idemo u rekonstrukciju koja je cilj, da se obnova unaprijedi, da se u roku tom i tom postigne cilj taj i taj, da iskorištenost fondova bude jača nego li je bila do sada za toliko i toliko posto, da se pokrene reforma u pravosuđu, reforma u zdravstvu, reforma u obrazovanju, što će se raditi, kako će se, da se jasnije Hrvatska pripremi za uvođenje eura, odnosno ulazak u eurozonu, da se ozbiljnije nosimo sa inflacijskom krizom koja nam prijeti, a i ovim ratom koji će itekako utjecati na standard građana. Ništa od toga nije bio predmet rasprave tog koalicijskog sporazuma i sastanka. A dana je bjanko podrška. Za što? Što će Hrvatska imati od te rekonstrukcije? Oni su raspravljali baš o krizi ponajmanje. Čini se da su se rekonstrukcije samo dotakli. Pa njihovom svjedočenju, našim nekim umjesto informacijama. Umjesto Tomislava dolazi Alan Ford. Ali nisu tome čak ni posvetili. Da, jednostavno, koalicijski partner u ovom trenutku daju puno povjerenje premijeru da napravi vladu po nekom svom da nas vodi i dalje u ovaj sunovrat.
Evo, to vi kažete u SDP-u, kažem, građani u ovom trenutku još uvijek nisu prepoznali u oporbi tu alternativu. Pa onda... Ne bih ja to rekla. Ja smatram da samo građanima treba dati mogućnost da na svom listiću kažu što misle o dosadašnjoj vladi i žele li joj reći čao ili bao. Pogledajte malo istraživanje javnog mnijenja, pogledajte što građani misle o tome kamo Hrvatska ide, ide li u dobrom smjeru ili ne, i pogledajte malo što se događa sa trendom povjerenja u HDZ, a s druge strane s trendom povjerenja u stranke progresivne ljevice, pa će vam sve biti jasno u kom pravcu idu trendovi. Na kraju krajeva, da je Andrej Plenković tako siguran u svoj rezultat na izborima, on bi ih prvi na neki način isprovocirao, a ne bi se ovako mučio i sa svojom unutarstranačkom oporbom i sa ovim šibicarenjem za sada, na čelu Hrvatske. Za sada je ipak uspio umiriti, ako je bilo takvih, očito je ipak bilo nečega. Sada je to ipak sve ugašeno. Bumo vidjeli, što bi rekli. Bumo vidjeli. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju.